od ove godine moguće je bezgotovinsko davanje napojnica u turizmu i ugostiteljstvu. Od veljače tvrtka Poslovni sustavi u vlasništvu grada Rijeke preuzima objedinjenu naplatu troškova stanovanja od Ristana. Počele pripreme za drugi dio sezone. Nogometaši Rijeke odradili prvi trening. Sutra na Kvarneru i Ugorskom kotaru pretežno oblačno uz mogućnost slabe kiše. Napojnice, tradicionalni način izražavanja zadovoljstva uslugom u turizmu i ugostiteljstvu, dobivaju modernu nadogradnju od 1. siječnja ove godine. Gotovinja ili kartica? Kartica, molit ću. Izvolite. Zaokružite na 3. Ljubaznosti i fine usluge. Hvala vam puno. Za zahvalu osoblju više neće biti potrebna gotovina, od sada prolaze i kartice. Mogućnost je to koju pozdravljaju i konobari i gosti. Smatram da je to jako dobro, zato što turisti većinom plaćaju karticama, a nemaju gotovine, ne nose gotovinu sa sobom i onda dosta puta budemo zakinuti kao konobari na tu napojnicu. Zato mislim da je to jako dobra stvar i da se to napokon uvelo je jako, jako, jako dobro. To mi se jako dopada, jako cijenim uslugu. Ponekad se nađemo u situaciji da želim ostaviti mandžu, a da kod sebe nemam u gotovini i onda se ne osjećam lagodno. Ja razmišljam o tome pozitivno jer to je dobro. Naprimjer, nekakvi su stranci, turiste, oni žele to staviti manče preko kartice, žele nekako zahvaliti konobara koji njih posluživa, ali ne mogu. Brojni ugostitelji već nude mogućnost kartičnog plaćanja, posebice restorani, no sustav s napojnicama tek treba zaživjeti. Mi smo sve s naše strane uredili programski kroz kasu, tako da mislim da već ima nešto manče i putem kartice, ali to je u odnosu na onu samu gotovinu jedan manji dio. U Riječkoj gradskoj kavani objasnili su nam kako će to funkcionirati. Vrlo jednostavno je to napravljeno, znači to vam otprilike funkcionira ovako. Konobar ima račun, 9 eura, gost plaća karticom, kaže da želi platiti 10 eura, provuče se kartica u iznosu na 10 eura, što je prije bilo nemoguće, moralo se provući točno u tom iznosu, ali se kroz program i kroz kasu onda to dijeli u dva dijela. Jedan dio je račun, a jedan dio je što se tiče te manče, u ovoj sada situaciji je to taj 1 euro. Naravno, uvođenje ovakve prakse ne dolazi bez izazova. Potrebno je prilagoditi programski sustav POS uređaja i blagajne. Najviše posla u cijeloj priči ipak će imati računovodstvo. Oni će imati puno više nego mi. Da li će to jednom mjesečno ići na obračun i isplaćivati radniku ili po primitku, ne znamo. Mi znamo samo da ćemo, kao i svako normalno kartično plaćanje, zaprimati uplatu nakon 3 radna dana na računu. I sad kako ćemo mi to dalje posuđivati, to sad za sad još uvijek ne znamo. Ovu inicijativu podržavaju i građani. Pa sigurno, ljudi rade i zašto da ne dobiju. Ljudi koji rade i trebaju da dobiju, dosta je država od ljudi uzmala. Ljudi koji su zavrijedili, ako će neko nekog počastiti za njegovu zaslugu, ako je konobar ili konobarca brz, hitar, uredan, pristojan, to zašto ne? To neko se ne njiva. Vrijeme prilagodbe tek slijedi, potrebno je educirati osoblje i naviknuti goste na ovu mogućnost kako konobari ne bi ostali zakinuti za napojnice čiji je godišnji neoporezivi limit 3300 eura. Građani Rijeke račune od siječnja ove godine više neće plaćati preko privatne tvrtke Ristan. Istekom četverogodišnjeg ugovora, dakle grad Rijeka se odlučio da neće više provoditi postupke javne nabave za ovu uslugu, već da će te poslove preuzeti trgovačko društvo Poslovni sustavi d.o.o. koje je u 100%-tnom vlasništvu grada Rijeke. Tvrtka Poslovni sustavi osnovana je još 2015. s ciljem da nakon isteka ugovora sa Ristanom preuzme poslove naplate stanovanja. Napominjem da će računi za 12. mjesec koji imaju dospijeće do 29. siječnja biti još uvijek plaćeni Rijeka Stanu, a račun za siječan čije je dospijeće u 25. veljače već će biti plaćen, to jest ispostavljen od strane poslovnih sustava. Na računu će kao i do sada biti objedinjene sve usluge gradskih komunalnih poduzeća i to i vodovoda i kanalizacije, energa, čistoće te svega onoga što se odnosi na grad Rijeku. Za građane načini plaćanja računa ostaju isti, odnosno računi će se i nadalje moći platiti na postojećim šalterskim mjestima i lokacijama. Tvrtka Poslovni sustavi također će preuzeti neplaćena potraživanja kao i ovršne postupke.
Što se tiče korisnika koji trenutno imaju ugovorenu SEPA uslugu, to je usluga direktnog terećenja njihovih bankovnih računa, oni istu, ako žele, moći će ugovoriti sa poslovnim sustavima od 1.2. ove godine. Također, uz račun za mjesec prosinac 2023. godine, građanima će biti dostavljen i letak sa detaljnim podacima o ovoj promjeni, kako bi na vrijeme bili informirani o navedenom, te kako bi se upoznali sa kontakt podacima trgovačkog društva Poslovni sustavi DOO, na koji će se moći obratiti za sve informacije u vezi računa i plaćanja. Novogodišnja je noć za riječku hitnu pomoć prošla mirno i bez puno većih intervencija. Što se tiče novogodišnje noći, ne možemo reći da je bilo nekakvih značajnijih intervencija vezanih uz samo slavlje i uz doček nove godine. Uglavnom se radilo o intervencijama kao i inače, znači ništa posebno uz nekakva trovanja ili uz nekakve padove, uz nekakve incidente, ne. Promjena je to u usporedbi s prošlim godinama. Ove godine je bilo toga puno manje nego ranijih godina. Da li je vrijeme bilo krivac tome, ne bi znala reći. Incidenti s pirotehnikom, petardama? Ne, ove godine ništa. No, osim novogodišnje noći, situacija s pirotehnikom je tijekom cijelog prosinca bila iznenađujuće mirna. Pa općenito nije bilo nekakvih značajnijih intervencija vezano uz pirotehnička sredstva. Da li su ljudi uistinu poslušali da treba oprezno rukovati sa pirotehnikom, iskreno se nadam da jesu. Ipak, gledajući cijelu 2023. godinu, Primorsko-goranska županija bilježi veći porast intervencija u odnosu na godine prije. Znači, što se tiče broja intervencija u prošloj godini, tu možemo reći da smo dostigli jedan, ne znam da li bi ga nazvala slavnim ili neslavnim rekordom, a to je da smo na području Primorsko-goranske županije prešli više od 31.000 intervencija. Isto tako, broj pregleda u reanimacijskim prostorima je preko 16.000. To su brojke koje su do sad najveće koje smo imali. Najčešće ozljede među pacijentima uglavnom su slične iz godine u godinu. To su najčešće znači, pacijenti sa bolovima u prsnom košu, pacijenti sa smetnjama disanja, sa moždanim udarima, prometne. To su vam najčešće intervencije koje mi imamo. Nastavni je Zavod za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije od ponoći 1. siječnja do 13 sati 2. siječnja obavio 150 intervencija. U tijeku su zimska sezonska sniženja. U nekim trgovinama cijene zimskog asortimana padaju i do 50%. Uvijek se kupuju ti neki odjevni fashion predmeti koji su možda neki klasici, tenisice, dobre torbe, jakne, kaputi. Zima nam nekako tek stiže, tako da evo, možda je pravo vrijeme za uloviti dobre komade iz zimske kolekcije. Od prvog dana nove godine trgovci više nemaju obavezu dvojnog iskazivanja cijena. Vjerujem da trgovci sve novu kolekciju koja bude dolazila i nove ulaze u dućane će tu mijenjati cijene samo na euro. Ovo što je već sada dvojno iskazano ostaće s obzirom da to zaista i veliki obim posla za sve to odraditi. Cijene su znatno porasle, a Hrvati su za ove blagdane potrošili čak 300 milijuna eura više nego lani. Mi se baš ne povodimo sniženjima, ono što nam treba i što nam se sviđa kupimo, tako da nismo tu radi sniženja. Nego radi... Ali to je dobro. Da, odlično. Sniženja uvijek su dobrodošla. Nažalost, gledajući po Europi, pošto znam cijene i manje više vani sam kupovala dosta, u nas nisu toliko baš sniženja kolika bi možda trebala biti. Možda sad ovo nešto, ali ovo do Božića i ovo nije baš bilo toliko spušteno. Pa to je okej, mislim, ne znamo popustima ništa jer žena vodi financije sve, pa mene to baš puno i ne zanima. Nažalost, popusti su na artiklima koji se rijetko kupuju, znate. Ipak neki su sniženja iskoristili. Evo, 59,44. Došli smo ja i susjeda na kavu, pa smo išli pogledati jer znam da su velika sniženja. Pa pogledam nešto što mi je neophodno, ono što mi treba, pa si kupim. A nešto što mi ne treba isto. Pa kad je malo na popustu, onda si kupim. Sezonska sniženja trajat će sve do kraja veljače.
Ovo je bilo 34. po redu novogodišnje kupanje koje je započelo 1. siječnja davne 1990. godine sa sada već pokojnom Almom Šešlijom kao prvom plivačicom i koja je, iako narušena zdravlja, tu praksu nastavila i u svojoj poznoj životnoj dobi. Plivači koji su jučer novu godinu obilježili kupanjem u moru, taj svoj obred ne prakticiraju samo 1. siječnja, već tijekom cijele godine. Kažu da im to pozitivno utječe i na zdravlje i raspoloženje. Mirjana, je li ovo prvi put ili? No, ne, kupim se ja već. Aha. Neko vrijeme. Ovo novogodišnje kupanje je sad prvi put? Pa, novogodišnje je prvo, da, ali zimsko ne. Aha. Pa ja se kupam već 7 godina svaki dan, a na Valovinama ili klaunici. I kako je ovo novogodišnje kupanje? Odlično, polugodno je to. Inače ti se kupate ili imam je ovo prvo godišnje kupanje i zašto kupam se kupate? Kupam se, kad god imam vremena kupam se. Evo, sjećate neke dobrobiti? Dobro, baš ih sam odmah. Da, da, kada sam nisam kupio 10 godina, no, kupom se jednom i skinuo se sve. A ne, super je, osvježava. Odlično je bilo, pre dobro se osjećam. A, nije vam hladno, ne smeta vam vjetar? Ne, ne. Kad izađeš onda ti toplo, da ovaj vjetar topli osjećaš. Prošle godine mi je to bilo prvo novogodišnje kupanje, inače more obožavam. Bez svega bi mogla, ali bez mora ne mogu. Ali doduše, zadnji put sam se kupala 1.11. Ali ja volim more i nije hladno. Predivno je. 71-godišnji Drago Pranić Sandi trenutno je najstariji među cjelogodišnjim kupačima. Kupam se 32 godine, ovo je malo posebno. A zašto je posebno? Zato što je jako nemirno more, bez obzira što je 13 stupnjeva i malo je prljavo. Jer je pre 2-3 dana bilo jako puno smeća tu, sad je nešto bolje, ali kao što vidite, ima to ne smeta. Zadovoljni smo, sretni smo, nema kiše, nema velikih oblaka, temperatura je ugodna, 12-15 stupnjeva i to je to. I ovaj put je novogodišnje kupanje završilo sa šampanjcem. Željko Sopić održao je prvu prozivku u ovoj godini. Na početku priprema ima 31 igrača, nedostaje tek Emanuel Banda kojeg neće biti tijekom siječnja zbog nastupa za Zambiju na Afričkom kupu nacija. Za razliku od prošle godine, kada su pripreme trajale čak 7 tjedana, sada sve mora stati u 3 tjedna. Zovu se samo pripreme, imamo za 3 tjedna utakmicu protiv Gorice u Gorici i najvažnija stvar koju vam mogu sad reći, podijeliti s vama je to da su igrači odradili ono što su trebali po pitanju fizičke spreme ovih zadnjih 7 dana. Posljednju utakmicu Rijeka je odigrala pred nešto malo više od 2 tjedna, tako da ovo neće biti klasične fizičke pripreme. Znači, samo ćemo jednostavno intenzivirati taj nogometni dio. Znači, bazu neku, ja se nadam da nismo previše niti izgubili niti ništa, jednostavno ćemo raditi na uigravanju i podizanju te, kako bi rekao, nogometne moći da što duže trajimo i da možemo što duže trajati u tom pritisku na protivničku ekipu. Rijeka će pripreme početi i završiti na Rujevici, a između toga odlazi u Čatež na 5 dana gdje će odigrati 2 utakmice protiv Radomlja i Šturma iz Graca, dok će generalka biti protiv Brava na Rujevici. To je u principu 2 tjedna ozbiljnog rada i onda priprema, pošto imamo kroz prizmu te prve utakmice u Gorici, moramo gledati drugu utakmicu protiv Hajduka koja dolazi za 4 dana. Znači, moramo ući odmorni, svježi, pametni u to. Igrači su se okupili na Rujevici prije prvog treninga, te uz izmjenu dobrih želja krenuli u novu godinu. S moje strane mogu reći da je predivno vidjeti ponovo su igrači, iako je prošlo samo 2 tjedna. Spremni smo, veselimo se drugom dijelu sezone. I što reći, nadam se da ćemo ući spremni i nastaviti sa dobrim rezultatima i dalje. Nakon posljednje utakmice prošle godine, trener je izrazio nadu za 3 pojačanja u svojim redovima. Ja osobno bih želio da proširimo malo kadar po pitanju kvalitete na nekim pozicijama, a sad kad krene prelazni rok 7. mislim da kreće u ponoć, da ćemo pokušati
izreagirati ako će to biti moguće. A znamo svi da zimski prelazni rok nije baš tako jednostavan kao što je ljetni. Pojasnio je kako nije mislio na pojačanja isključivo za početnu 11-orku koja je izborila drugo mjesto na polusezoni. Poučeni negativnim iskustvom utakmice kao što je Slaven Belupo, gdje nam fali 4-5, ne znam koliko igrača je falilo tada, šta objektivno, šta subjektivno, jednostavno znamo da bi nam trebalo nekim pozicijama širina kadra. Znači ja nisam govorio da nama treba nekoj poziciji prva opcija, ali ne znam šta. Od novih starih imena u kadru su se s posudbe vratili Damjan Pavlović iz Švedske i Niko Geisler iz Orijenta. Pa dobro, Pavlović i Geisler su se vratili sa posudbi, tu su sa nama, do daljnjega, na njima je da na svakom treningu iskoriste datu šansu kao i na svima drugima i to je to, mislim, nema tu isto kao i sa ova 4 juniora koja smo priključili. Ne samo radi broja, nego zbog toga što su dečki stvarno dobro odradili polusezonu i to im je jedna vrsta nagrade. Trakavica zvana Selahi još nije dobila svoj kraj. Za sada ništa novo. Do pojačanja je pak došlo u stručnom stožeru, došao je Josip Paušić. Gospodin Josip Paušić je radio sa mnom u Gorici i kad sam ja ovdje došao, ja sam njega odmah htio dovesti, ali jednostavno zbog toga što je dugo radio u Gorici, zbog nekih drugih privatnih stvari, dečko se nije mogao odlučiti odmah, jednostavno htio biti korektan prema svom bivšem klubu Gorici, prema svemu. Na probi je 21-godišnji Mario Ljevar iz Bjelovara koji će pokušati izboriti ostanak u Rijeci zajedno s drugim igračima koji će htjeti poboljšati svoj status i minutažu u riječkoj slačionici. Svako se može nametnuti, znači, znate kako kažu treneri, kad sam ja bio mladi igrač, govorili su svi krećemo od nule. Ja vam sad kažem da je to najveća laž na svijetu, ne krećemo svi od nule, nikad nećemo kretati svi od nule i... Znači, dečki imaju realnu mogućnost da se nametnu, ali imamo 3 tjedna, ljudi, 3 tjedna. Znači, za 3 tjedna je utakmica. Naravno da oni koji su igrali u prošloj sezoni, koji su iznijeli najveći teret, da su u prednosti. Mislim, glupo bi bilo da ja sad nekog tu lažem ili ne znam šta, nisam ja taj. Do 7. siječnja tako će Rijeka boraviti na Rujevici, a iz Čateža će se vratiti u svoju bazu 12. siječnja.